Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zagreb na dlanu. Tema naše današnje emisije su događanja u Prirodoslovnom muzeju i zato je moja današnja gošća Tatjana Vlahović, ravnateljica Prirodoslovnog muzeja u Zagrebu. Lijep pozdrav i dobrodošle. Lijep pozdrav i vama i svim gledateljima TV mreže. Pa evo, recite nam za početak u kojoj fazi obnova vašega muzeja. Znamo da se zapravo radilo i o rekonstrukciji i dogradnji, pa evo možete nam opisati sam tijek. Pa evo, ja ću iskoristiti priliku pa se odmah i pohvaliti da smo mi gotovo na kraju sa dogradnjom, obnovom, rekonstrukcijom i da planiramo koncem travnja imati tehnički pregled i nakon uporabne dozvole otvoriti jedan dio muzeja. Naime, radovi su započeli 1.12. odnosno kasnije 20.12.2021. godine i mislim da smo zaista u rekordnom roku uspjeli ne samo obnoviti, nego i dograditi i proširiti naš muzej. Sami znate da su oštećenja na muzeju bila jako velika, što u prvi tren nismo niti znali. Naime, nama je još više štete donio petrinjski potres nego onaj zagrebački, tako da smo tijekom obnove uvidjeli da su oštećenja znatno velika, da je puno više nego što je planirano i tu smo imali sreću da je to prepoznalo i Ministarstvo kulture kroz Fond solidarnosti i da smo upravo iz tog dijela dobili sredstva za konstruktivnu sanaciju i na taj način uspjeli obnoviti cijeli muzej. Odlično. I kako će sad ovaj novo otvoreni muzej za koji se nadamo da će biti otvorenje negdje u petom mjesecu izgledat? Kako će izgledat postav, stalni postav? Da li imate nekakva iznenađenja za posjetitelja? Pa ovako, mi planiramo u početku otvoriti samo jedan dio muzeja. To nam je želja, ukoliko naravno nakon tehničkog pregleda dobijemo uporabnu dozvolu, to onaj nulti preduvjet, jel? Da za Međunarodni dan muzeja 18.5. otvorimo jedan dio. I to dio muzeja koji je u prizemlju i u aneksu muzeja i to u aneksu s jednom velikom izložbom Zašto je gužva u Hrvatskom prirodoslovnom muzeju. Naime, najbrojnija skupina uopće organizama su kukci i upravo bi tom izložbom prikazali kukce kao i najbrojniju skupinu ne samo na zemlji, nego i u našem muzeju. Uz to bi otvorili multimedijalnu dvoranu i radionice, prostore za edukativne radionice, kao i laboratorije za posjetitelje. Naravno, u prizemlju je i suvenirnica koju do sad nismo imali i muzejska kafeterija. Ono što treba naglasiti da u tom prostoru, znači multimedijalne dvorane, imat ćemo jedan izložak koji će se moći mijenjati. To je izložak koji se zove Deep Space ili Duboki svemir. S tim izložkom se prikazuju zaista na način da posjetitelji, bilo mladi ili stari, uđu sami u prostor i da ga na takav način doživljavaju. To je takav prostor, takav eksponat nema još nitko u Hrvatskoj, a ako sam dobila dobru informaciju, možda ima u cijelom svijetu 2 ili 3 muzeja. Kako će to zaista izgledati, doživljaj posjetiteljima, najbolje je da svako dođe i da vidi, a ne da ja prenosim možda krivo, jer svako će imati neki svoj doživljaj, jel? Ali činjenica da ćemo mi na tom izlošku moći prikazivati razne druge poslije stvari, znači od bioloških tih što su platforma, moći ćemo povijesne, umjetničke, već po potrebi prikazivati razne sadržaje. Što se tiče tog aneksa, gdje će biti otvorena izložba, to je veličine negdje oko 400 četvornih metara, zaista jedan impozantni prostor, pa stoga smatramo i da s ovom izložbom ćemo pokazati kakve povremene izložbe će Hrvatski prirodoslovni muzej imati i u budućnosti. Nakon toga započinje intenzivan rad koji traje već 2 godine, ali u samom prostoru, na izradi stalnog postava. Stalni postav će nam odgovoriti na pitanje kako je nastao život,
krećemo upravo iz podrumskog dijela gdje će biti prikazan mineraloško-petrografski postav sa našim najvažnijim zbirkama minerala, stijena i povijest mineralogije. Zatim je veza sa živim svijetom kroz prikaz nastanka života. Idemo na prvi kat u geološko-paleontološki dio gdje će biti prikazana kroz geološka razdoblja, znači promjene u životu, i dolazimo na drugi kat u zoološki dio, znači sa detaljima botanike. Naime, mi do sada nismo imali niti geološko-paleontološki postav, niti botanički postav. Sada ćemo imati kompletni geološko-paleontološki postav i po prvi puta će posjetitelji moći u Hrvatskom prirodoslovnom muzeju vidjeti zbirku Krapinskog diluvija. Cijelu sobu, koju zovemo kvartar, imat će posjetitelji prilike vidjeti i naučiti nešto o, znači, evoluciji čovjeka. Nadalje, botanika, osim što će biti ukomponirana kroz zoološki postav, ona će imati svoj dio na strani Tuškanca. To je prirodoslovna staza tipa botanika na otvorenom. Ono što su još dodatne novine, osim što ćemo, znači, prikazati puno više svog fundusa nego što je to bilo do sada, nabavili smo i mnoge nove eksponate. Primjerice novog lava, jer naši su eksponati zaista svi stari, a neki su i nastradali u potresu, pa je vrlo teško i takve stare restaurirati. Zatim, od novih, recimo u geološkom postavu, Ludbreški nosorog će se nalaziti. Na strani Tuškanca veliki eksponat istarskog guštera, dužine 15 metara, jedan zaista impozantni, znači, eksponat, koji će biti i jedna svojevrsna pozivnica dođite u Hrvatski prirodoslovni muzej, jer će on biti otvoren sa dvije strane, i sa strane Tuškanca i sa strane Demetrova. Spoj, recimo, urbane Demetrove i zelenog Tuškanca. Atri nam je također nadkriven, znači više ne ovisimo o klimatskim prilikama, da li ćemo neke programe moći održavati ili ne, i unutra će nam biti veliki eksponati koji će visiti sa stropa kako ne bi zauzimali prostor za ostala događanja. Tu smo nabavili dva dupina, megalodona. Znači, evo, zaista dosta noviteta će biti i mislim da će ne samo građani grada Zagreba, nego i Hrvatske, vjerujemo i strani turisti, uživati u novom postavu Hrvatskog prirodoslovnog muzeja. Apsolutno. I kad govorim o ovim novitetima i stalnog postava, evo, recimo, multimedijske dvorane, je li to posljedica zapravo i činjenice da se i cjelokupni muzej proširi dogradio? Znamo da su nekako kvadrature prošloga muzeja bile ipak manje, jel da? Tako je. Prošle kvadrature, što se tiče izložbenog prostora i gdje smo imali stalni postav, je bilo negdje oko 860 četvornih metara. Danas, u novom muzeju, uključujući i aneks i nadkrivenu dvoranu, to je oko 3600 četvornih metara, zaista znatno povećanje. Naravno, tu ulazi i multimedijalna dvorana, koji je taj deep space o kojem sam ukratko nešto rekla, izložak je možda multimedijski najatraktivniji izložak. Naravno da kroz cijeli postav imamo multimedijalne sadržaje, prikazuju se, ali smatramo da mi kao muzej, da je nama u fokusu i u centru mora biti predmet, i to zaista je ostalo, ali sve je popraćeno multimedijalnim sadržajem. A također imat ćemo, evo, recimo, na drugom katu gdje je zoološki postav, jednu sobu, mi ju zovemo More, soba 360, gdje će biti kompletno isto multimedijalni sadržaj, posjetitelj će doći, leći na one velike mekane fotelje i promatrati, ući u to more i biti zajedno sa ostalim živim svijetom u moru. Velim, puno noviteta i mislimo, evo, ponavljam, da ćemo zaista oduševiti publiku koja će doći. Odlično. Evo, sad ste spomenuli ovaj multimedijski koncept. On je nekako već popularan u svijetu. Kod nas malo po malo ulazi na velika vrata. Koliko je bitno da postoji zapravo interakcija, taj interaktivni dio stalnoga postava između posjetitelja i muzeja? Koliko je to sada bitno u 21. stoljeću?
Pa ja mislim da je to jako bitno i upravo zato smo mi krenuli sa tim načinom, pri čemu isto tako mi ćemo na tri razine davati posjetitelju mogućnosti da izabere što želi čuti, što želi vidjeti, znači osnovna, neka standardna i znanstvena. Znači svako će izabrati šta želi saznati o nekom eksponatu ili sve što stoji u nekakvoj vitrini. Znači nikog se neće prisiljavati sad on mora čuti ili pročitati jako puno toga, nego po svojim željama. Tako da smatramo da je to jako, jako važno. Naravno da to onda donosi i druge promjene, a to je trebate zaposliti puno ljudi koji će sve to pratiti, ali velim, to su, čini mi se, nekakve ipak slatke brige kad sve bude gotovo, da se zaposli, da se nađu ljudi koji će brinuti od programera, strojara nadalje, jer i sama naša obnova, vi morate zgradu obnavljati jer je kulturno dobro prema svim uzancama koje slijede, a opet sa druge strane morate ispoštivati sve uvjete i muzejske i za čuvanje građe. Tako da naći ćemo neki kompromis i mislim i da će tu i naš osnivač biti ok i prepoznati da treba zaposliti novih ljudi da bi muzej zaista bio onako kako ga svi očekujemo. To je definitivno pozitivna stvar. Još jedna pozitivna stvar u sklopu muzeja je da će palača Amadeu, koji se nalazi zapravo prirodoslovni muzej, biti prilagođena i za posjetitelje sa invaliditetom, zar ne? Na koji to način zapravo? Nama je bio jedan od preduvjeta, znači kod bodovanja uopće da bi dobili evropska sredstva, da budu zadovoljene sve skupine. Jedna od skupina su i ljudi sa invalidi, odnosno sa smanjenom pokretljivošću, slabovidni. Njihovo zadovoljstvo, recimo što se tiče ljudi sa slabijom pokretljivošću, imamo denivelirane podove, znači oni mogu prići u svaki dio, imamo lift, znači to dva lifta, jedan koji vodi direktno, znači po katovima, a do aneksa isto tako za ljude sa smanjenom pokretljivošću jedan manji lift, također im sanitarni čvor koji je prilagođen invalidima, isključivo invalidima, a što se tiče samog postava, na dijelu postava bit će legende na Brajevom pismu, znači na Brajici, ali u svakom trenutku imat će i pomoć vodiča. Odlično. Po vašem mišljenju, koliko je zapravo bitno da se potiče inkluzivnost na toj razini, ne samo na muzejskoj razini, nego zapravo svim kulturnim institucijama? Pa po meni je to, evo naglašavam, jako, jako bitno, jer ljudi sa smanjenom, znači i pokretljivošću i slabovidni ljudi trebaju biti isto što i svi ostali, da se te njihove, neću reći mane, nego oni taj svoj dio što ne mogu, recimo ljudi koji slabije vide, su bolji u nečem drugom i mislim da tu ne treba raditi razliku, da bi svi trebali biti isti i svi bi trebali imati istu mogućnost, nešto posjetiti, naučiti, tako da evo, mi za početak ne možemo jer smo mi prilagođeni na stara zgrada palača, mi smo i u prostoru bili dosta skučeni. Tako da, nažalost, nemamo puno legendi na Brajici, ali za početak dovoljno, ali upravo zato imat ćemo vodiče koji će pomagati našim svim posjetiteljima koji sami nešto ne mogu. Apsolutno. Zapravo svaki pomak je dobar pomak. Da. Kada govorimo o muzeju i samim zbirkama muzeja, one se sada nalaze u čuvaonici. Pa evo, možete malo približiti čuvaonicu, od kojih se to odjela sastoji, koliko je čuvaonica velika i ono najbitnije, što se to sve skriva u odajama čuvaonice Prirodoslovnog muzeja? Naša čuvaonica se nalazi u Novom Petruševcu i čuvaonica ima oko 2000 četvornih metara prizemlje i kat. To nam je bio nulti preduvjet uopće da bi krenula obnova muzeja u Demetrovoj. Naime, da bi mi mogli napraviti nešto novo u muzeju, mi smo morali svoju građu izmjestiti. Ona je bila posvuda prisutna u muzeju, čak i u stalnom postavu u vitrinama. Tako velim, to je bio nulti preduvjet i tu nam je grad Zagreb omogućio
i obnovio i uredio i kompletno sredio, znači, te čuvaonice. U čuvaonicama u prizemlju, koje je negdje nešto malo manje oko 1000 četvornih metara, mislim da je 956, nalazi se geološko-paleontološki depo, zatim mineraloško-petrografski, botanički i dvije hladne komore, kao i laboratorij, odnosno prostor za čuvanje, karantenu, obradu geološko-paleontološke i mineraloške građe i mala priručna, ajmo reći, knjižnica koja će poslužiti prilikom obrade ukoliko nekom od kustosa treba neki podatak da može otići u knjižnicu, naći i pogledati. Na katu je zoološka čuvaonica sa DNA laboratorijem, koja je, recimo, zoološka čuvaonica, naravno, zbog znatno većih eksponata nego što imaju botanika, mineralogija i geologija. Ona se nalazi na nekih 580 četvornih metara. Tu je DNA laboratorij na oko 120 četvornih metara i isto je, znači, laboratorij zoološki, ali se tu nalaze i uredi. Znači, da svako ko dođe, tu su sad tri sobe, mala kuhinjica, sanitarni čvorovi, znači, gdje kustosi, ako intenzivno rade na građi, mogu raditi u tim prostorijama. Naravno, da kad je došlo do potresa, da je trebalo ljude smjestiti negdje, da je najveći dio kustosa upravo sad i sjedi u čuvaonicama, pa možda u ovom trenu nisu dobile pravi smisao, zato što one zaista trebaju biti samo čuvaonice uz povremeni rad kustosa, a dio nas je u prostoru također što nam je grad odobrio, gdje je uprava i jedan dio kustosa u Deželićevoj. Šta čuvamo tamo? Pa čuvamo preko oko 1,5 milijuna eksponata. I evo iz tih svih, znači, i od mineralogije, geologije, botanike, zoologije, dio toga, ali samo dio toga, znači, ako smo primali 2% građe izložene, sada ćemo imati negdje oko 7-8%, ostalo sve će ostati u čuvaonicama, znači, gdje će kustosi i svi zainteresirani i dalje moći raditi na našoj građi. Ali moram reći, bit će dosta više mjesta jer nam odlaze najveći preparati koji zauzimaju najviše mjesta. Jasno, to su nekakve slatke muke ipak. Da, Kada govorimo zapravo o djelatnicima u samoj čuvaonici, to su zapravo vrsni znanstvenici. Jedan od tih znanstvenika zapravo objavljuje u časopisu koji objavljuje Prirodoslovni muzej Natura Croatica. Pa evo, možete nam malo približiti sam časopis i zapravo koje sve to teme predstavljate unutar časopisa? Evo, Natura Croatica je časopis Hrvatskog prirodoslovnog muzeja koji je počeo izlaziti 1992. godine, jer osim što smo muzejska institucija, mi smo i znanstvena institucija, ona druga znanstvena ustanova, i upisani smo u upisnik znanstvenih institucija Ministarstva znanosti i obrazovanja. Sam časopis kada je počeo izlaziti, uglavnom su to bili tiskani, znači nije bilo ovako putem weba, internetski, izlazio je 4 puta godišnje. 2009. godine shvatili smo da, em što je došlo i do problema u financijama i kako iznaći dodatna sredstva, a da opet sve bude objavljeno što želimo objaviti, i krenuli smo na 2 puta godišnje, ali s vremenom taj časopis se objavljuje i na internetu. S vremenom sve manje ljudi uopće želi tiskani oblik, tako da je on više u elektronskom obliku, ali s obzirom da je časopis koji se razmjenjuje sa ostalim zemljama Europe, neki dio i dalje moramo tiskati. On objavljuje radove iz geologije, iz biologije to prvenstveno, i radove koji su na muzejskoj građi, bilo u našim zbirkama ili negdje drugdje, ali isto tako po potrebi i geofizičke radove, ali i sve iz drugih prirodnih znanosti. Časopis je na engleskom, recenzija je međunarodna recenzija, urednički odbor je također međunarodni, besplatan je, znači tiskanje je besplatno, što nam zato, moram priznati, daje dosta ljudi, znanstvenika koji objavljuju,
jer danas objaviti rad može biti jako skup, a s druge strane i indeksirani smo nekakvim značajnim bazama koje su citirane tipa Scopus, tako da imamo zaista dosta znanstvenika koji objavljuju i to je negdje, ajmo reći, u prosjeku oko 20 radova po broju. Mm-hmm, odlično. Časopis je više namijenjen, jel da, stručnoj javnosti, jel da? Časopis je baš stručnoj, znanstvenoj. Mm-hmm. Nije, ne bih rekla, s obzirom mi smo znanstveni, da nije recimo za običnu publiku, ali za našu drugu publiku mi imamo puno drugih. Da, imate zapravo i radionice. Evo, nedavno je održana radionica za najmlađe priče iz geološke baštine, onda istraživači Velebita. Koliko je zapravo bitno da se putem takvih radionica popularizira zapravo znanost, biologija, fizika, zapravo sve znanosti kada govorimo općenito? Mislim da je to jako, jako važno, jako bitno. Pa u konačnici i sad dok smo zatvoreni kao muzej za javnost, mi smo jako aktivni kroz pedagošku djelatnost i naše pedagogice muzejske zaista su pokazale jako dobru vidljivost sa izvrsnim, moram reći, izvrsnim radionicama. Jedna od tih je priče iz geološke baštine, koji je njihov autorski dio, prepoznalo je Ministarstvo kulture i medija kroz program Ruksak pun kulture i razvoj publike i na taj način omogućio djeci iz cijele Hrvatske, ne samo gradu Zagrebu, da se upoznaju sa geološkom baštinom. Naime, ukratko, radionica prikazuje, znači pokazuje se oko 25 lokaliteta koje prikazuju geološku baštinu, za koju u pravilu većina je čak i đaka čula, ali ne znaju da je to baština. I na taj način, znači primjerice Hušnjakovo, gdje su nađeni ljudske kosti, znači još davno Kramberger ih je našao, zatim su tu razne naše špilje, cerovečke špilje, odnosno pećine, Baračeve špilje, tu su stupasto lučenje na Papuku kao jedan geološki fenomen, zatim stope dinosaura u Istri. I na taj način, znači približavanjem tih geoloških lokaliteta, koji su naša baština, mi i školama dajemo mogućnost da upoznamo ih, da i djecu odvedu na te izlete i osim, znači, da što su to turistička središta, da su i neka značajna geološka. Naime, o geologiji, u geološkoj baštini djeca jako malo čuju tijekom svog školovanja. Možda u 5. razredu osnovne škole kada krene zemljopis uče vrste stijena, ono najosnovnije, nešto malo o geologiji, ponovo to malo detaljnije u srednjoj, odnosno gimnaziji, ali gotovo jako slabo, znači da oni razumiju šta je to geološka baština. I tu mislimo da je ta izvan učionička nastava jako, jako važna, jer smatramo da je obrazovni sustav to bolji što ima više takve izvan učioničke nastave. Djeca to savršeno prihvaćaju, ona su oduševljena jer i sami nešto rade, analiziraju, istražuju i zaista je polučila veliki uspjeh i ta radionica, ali i ovo istraživači ove godine, odnosno prošle Velebit, to su inače istraživači 21. stoljeća pod vodstvom profesora koji je popularizator znanosti, profesora Para, gdje smo mi pozvani da radimo radionice, pa tako i speleološke, jel, i mineraloške, i petrografske, i biološke, i na taj način i dalje populariziramo. Uh-huh. I to je prednost što, znači, ne samo djeca u Zagrebu, nego i sva ostala djeca mogu vidjeti i mogu nešto naučiti. Mi već dugo imamo stalno telefonske pozive kada će se otvoriti muzej. Mislim da nastavnici, profesori sa nestrpljenjem očekuju otvorenje, jer će biti u mogućnosti sada puno više nego prije da se dio nastave održi i u našem novom muzeju. Odlično. Nadamo se da će zapravo svi, ne samo i najmlađi, uživati u novome muzeju. Gospođo Vlahović, ja vam se zahvaljujem na gostovanju i nadam se da ćete uspješno nastaviti popularizirati prirodne znanosti putem vašega muzeja. Hvala i vama na pozivu.
Poštovani gledatelji, došli smo do kraja našeg današnjeg druženja. Pratite nas i u sljedećem terminu u isto vrijeme, a do tada lijep pozdrav!